Zamislite to konačno putovanje ka džennetu, trenutak kojem teži svaki vjernik. Ovo je vrhunac cijelog života. Svaki ispit, svaka teškoća i svaki čin nepokolebljive vjere u Allaha vodi do ovog odlučujućeg trenutka. Ovo putovanje nadilazi vrijeme i prostor. To je duboko duhovno putovanje za koje se pripremamo cijeli život. Svaka teškoća koju ste prošli i svaki ispit s kojim ste se suočili, sve je to odigralo svoju ulogu. Sve vas je to dovelo ovdje, do ovog trenutka koji nadilazi vašu maštu. Srca ispunjena Allahovom milošću drhte, stojeći na pragu da naslijede beskrajne dženecke bašće ispunjene radošću i užitkom. Sa strahopoštovanjem i drhtanjem shvatate, taj dan je došao, sudnji dan, dan susreta sa vašim gospodarom. Ali putovanje još nije završeno. Postoji još jedan posljednji ispit, najvažniji od svih koji vas čeka. Neki će posrnuti, neki će pasti, ali drugi će se uzdići. Danas vas pozivamo da se upustite u putovanje vjere kakvo do sada niste iskusili. Putovanje kroz oči vještačke inteligencije, da istražite stvarnost života poslije smrti i posljednje korake ka džennetu. Džennet nikada nije obećan kao lako dostižan. Nagrada je to ogromna, jer zaista vrijedi. Ovaj život je ispit od Allaha, put ispunjen izazovima kako bismo dokazali iskrenost naše vjere. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao je: džennet je okružen teškoćama, a džehennem je okružen strastima. Sahih Muslim. Sjetite se Bilala, radijallahu anhu, kako leži pod užarenim suncem s velikim kamenom na grudima. Mučen je zbog svoje vjere, ali njegova vjera ostaje nepokolebljiva. U svojoj boli on viče: Ahad, ahad, jedan, jedan. Njegova nepokolebljiva vjera u Allaha je vječni primjer za sve muslimane. Bio je spreman dati svoj život jer je znao kakva ga nagrada čeka na ahiretu. A šta je s poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem i njegovim asabima? Suočili su se sa siromaštvom, progonom i beskrajnom nepravdom, žrtvujući sve za obećanje dženneta. A mi? Jesmo li mi spremni suočiti se sa našim ispitima? Da bismo stigli do dženneta, moramo proći kroz životne kušnje, siromaštvo, bolest, iskušenja grijeha i čvrsto se držati naše vjere, bez obzira koliko težak put bio. Allah nas u Kuranu podsjeća da ovaj put nikada nije lak. Zar ste mislili da ćete ući u džennet, a da vas ne zadesi ono što je zadesilo one prije vas? Sura El-Bekara. Ovo je put istrajnosti. Čvrsto se držati Allahovog užeta, vjerovati da je njegovo obećanje uvijek istinito i nepokolebljivo. Kao što Allah kaže, svi se čvrsto Allahovog užeta držite i nikako se ne razjedinjujte. Sura Ali Imran. Držati se čvrsto Allahovog užeta znači slijediti njegove naredbe, pridržavati se Kurana i Sunneta i biti ujedinjeni kao islamski ummet, jer to olakšava teret putovanja. Čvrsto se držati znači slijediti Allahove naredbe, oslanjati se na Kuran i Sunnet i biti ujedinjeni kao islamski ummet, jer to olakšava teret putovanja. Kao što nas je Allah učio, moramo pomagati jedni drugima, podržavati jedni druge u teškim vremenima. Zajedno možemo savladati ovaj put i približiti se našem konačnom cilju. Neka vam ovaj ajet odjekuje u srcu. Allahova je riječ istina, zato neka vas ne zavara život na ovom svijetu. Sura Lukman. Ne dozvolite da vas život na ovom svijetu prevari. Dakle, šta nam Allah poručuje? Ako budemo strpljivi i čvrsto se držali naše vjere, vječna nagrada dženeta bit će dostižna. Ali prije nego što uđemo u njega, moramo stati pred Allaha i položiti račun za naša djela. Posljednji ispit nas čeka. Jesmo li spremni da ga prođemo? Za one koji su izdržali sve teškoće i ostali na Allahovom putu, njihovo putovanje sada vodi do posljednjeg ispita, prelaska preko Sirat Čuprije. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem opisao je ovaj most kao most oštriji od mača, tanji od vlasi kose, razapetog iznad vatre džehennemske. Svi će preći preko ovog mosta, jer Allah kaže: i svako od vas će do njega stići, to je neizbježna odluka tvoga gospodara. Sura Merijem.
Ali kako ćete preći, zavisi isključivo od vaših djela. Oni koji su činili dobra djela, preći će sirat brzo. Neki u tren oka poput munje ili vjetra, drugi poput brze ptice ili konja. Međutim, neki će se mučiti, jedva se držeći, jedva prelazeći, a neki će pasti u džehennemsku vatru. Za vjernike ovo je trenutak pobjede. Za one opterećene grijesima ovo je posljednji ispit. Sirat je konačni test izdržljivosti, vjere i pokajanja. Svaki korak koji napravimo odražava težinu naših djela i iskrenost naših srca. Molimo Allaha da nam svima omogući brz i siguran prelazak preko sirata. Amin. I konačno za one koji su uspjeli, stigao je najiščekivaniji trenutak. Kapije dženeta, sjajeći božanskim svjetlom, pojavljuju se pred vašim očima. Kuran časni prekrasno opisuje ovaj trenutak. Oni koji su se bojali gospodara svoga, bit će u skupinama u dženet uvedeni. A kada dođu do kapija njegovih, kapije će njegove otvorene biti i čuvari njegovi će im reći: mir vama, bili ste dobri, zato uđite, u njemu ćete vječno ostati. Zamislite suze radosnice, neopisivo olakšanje i beskrajan osjećaj zahvalnosti. Kao da vam je ogroman teret pao s ramena. Sve ovo svjetske teškoće nestaju kada vjernici bezgriješni i čisti uđu u svoj vječni dom. Kao što se kaže, blago onome ko uđu u džennet. Ovo je ispunjenje Allahovog obećanja, trenutak koji nadilazi maštu. Ali ne ulaze svi u džennet na isti način. Među njima je jedna duša, posljednja duša koja izlazi iz džehennema, čija priča odražava Allahovu beskrajnu milost. Ova osoba će se spotaknuti dok prelazi sirat, most koji gori vatrom džehennema. Ostaće u džehennemu neko vrijeme, koliko dugo samo Allah zna. I onda Allahovom beskrajnom milošću bit će spašen od džehennemske kazne. Ispunjen zahvalnošću uzviknuti će: hvala onome koji me je spasio od tebe, o vatro. Allah mi je dao nešto što nije dao nikome prije mene, niti će dati ikome poslije mene. Dok se udaljava od džehennema, ugledat će drvo u daljini. Njegov hlad i voda će mu ponuditi odmor. Istrpljen pomolit će se: gospodaru moj, približi me ovom drvetu da se odmorim u njegovom hladu i napijem se njegove vode. Uzvišeni i veliki Allah će odgovoriti: o sine Ademov, ako ti to dam, možda ćeš tražiti još nešto. Čovjek očajan i zapanjen onim što vidi, obećat će: ne, gospodaru moj, neću tražiti ništa više. Njegov gospodar, znajući njegovo stanje i ljudsku slabost, oprostit će mu jer vidi ono čemu se ne može odoljeti. Tako će ga Allah približiti drvetu. Ali onda, dok sjedi u hladu i gasi žeđ vodom, ugledat će iza sebe još ljepše drvo. I ponovo će uzviknuti: gospodaru moj, približi me ovom drvetu da se odmorim u njegovom hladu i napijem se njegove vode. Neću tražiti ništa više od tebe. Allah će odgovoriti: o sine Ademov, nisi li mi obećao da nećeš tražiti ništa više? Allah će ga ponovo približiti, opraštajući mu ljudsku slabost. Zatim će ugledati drvo ljepše od prva dva i tako će se nastaviti sve dok ne stigne do kapija dženneta. Čuvši radosne glasove ljudi unutra, njegova čežnja će se pojačati i on će se pomoliti: gospodaru moj, uvedi me u džennet. Allah će mu reći: o sine Ademov, šta bi te zadovoljilo? Da li bi bio zadovoljan da ti dam ovaj svijet i još toliko? U drugom predanju, Allah mu nudi 10 puta više od ovog svijeta. Zapanjeno, čovjek odgovara: zar mi se rugaš, gospodaru moj, ti koji si gospodar svjetova? Poslanik Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, se nasmiješio dok je ovo pričao, jer Allah se nasmiješio i rekao: ne rugam ti se, ali ja imam moć učiniti šta god želim. Tada će Allah otvoriti vrata dženneta za njega i dat će mu blagodati koje prevazilaze sve njegove snove. Dok razmišljamo o ovom nevjerovatnom putovanju, hajde da se na trenutak sjetimo duše koju smo upravo vidjeli, posljednje duše koja je ušla u dženet. Bio je to vjernik, ali njegova djela su ga spotaknula na sirat čupriji i prouzrokovala da padne u dubine džehennema.
Iako ova priča pokazuje Allahovu beskrajnu milost, ona nas također podsjeća da je takva sudbina nešto što ne bismo željeli za sebe. Da li bismo zaista željeli da podnesemo takvu patnju i da dovedemo u pitanje našu vječnu budućnost? Allah u svojoj mudrosti daje nam najbolji savjet o tome kako da izbjegnemo ovozemaljske zamke koje nas mogu dovesti do takvog kraja. U Kuranu, obraćajući se direktno našim srcima, on kaže: ljudima su lijepim prikazani žene, sinovi, gomile zlata i srebra, obilježeni konji, stoka i usjevi. To su užici u životu na ovome svijetu, a Allahova je nagrada džennet, ono što je najljepše. Ali Imran, 14. ajet. Ovaj ajet otkriva duboku istinu o ljudskoj prirodi. Mi smo prirodno privučeni ljepotama ovog svijeta, našim porodicama, bogatstvu i imetku. Iako ovi blagoslovi sami po sebi nisu grijeh, oni nas mogu odvratiti od našeg krajnjeg cilja, a to je traženje Allahovog zadovoljstva i priprema za ahiret. Razmislite o današnjem svijetu. Rasni konji iz prošlosti su sada poput luksuznih automobila, simboli ponosa i statusa. Potjera za bogatstvom i materijalnim uspjehom može ispuniti naša srca i odvratiti nas od naših duhovnih obaveza. Čak i djeca, Allahov dar i emanet, ponekad mogu toliko zaokupiti našu pažnju da kompromitujemo svoja načela, jureći za ovozemaljskom sigurnošću, žrtvujući pritom naš odnos s Allahom. Dakle, pitanje za sve nas je: hoćemo li dozvoliti da ovi prolazni užici kontrolišu naša srca ili ćemo se uzdići iznad njih da bismo odabrali ono što je zaista bolje? Ako zna šta je najbolje za nas, osim Allaha, sveznajućeg, milostivog i samilosnog. Nakon što razmislimo o prirodi ovog prolaznog svijeta, Allah usmjerava naša srca ka nečemu mnogo većem, najvišoj nagradi koju je pripremio za bogobojazne. Hoćete li da vas obavijestim o nečem boljem od toga? Za bogobojazne su dženneti kroz koje rijeke teku, u kojima će vječno boraviti. Čiste supruge i Allahovo zadovoljstvo. Allah dobro vidi robove svoje. Ali Imran, 15. ajet. Ovaj ajet nam govori da je džennet dar za one koji se boje Allaha. Strah koji se temelji na svijesti, poštovanju i divljenju njegovoj veličini. Upravo ta bogobojaznost takva podstiče vjernike da žive svjesni njega, izbjegavajući ono što mu se ne sviđa i težeći njegovom zadovoljstvu. Kroz trud, strpljenje i poslušnost, bogobojaznost otvara put ka džennetu, mjestu neusporedive ljepote, mira i vječne sreće. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Allah kaže: za moje iskrene robove pripremio sam ono što oko nije vidjelo, što uho nije čulo i što čovjeku nije naumpalo. Sahih Buhari. U džennetu je svaka želja ispunjena, svaka žeđ utoljena. Nema bola, nema tuge, samo vječna sreća i mir pod Allahovom milošću i blagodatima. To je vječni dom s ljepotama bez premca, rezervisan za one koji spominju Allaha. Put do dženneta je priča o nadi, upornosti i beskrajnoj Allahovoj milosti. Ovo mjesto je za one koji su se tokom života sjećali Allaha. Ovo nas podsjeća na Allahov neizmjerni oprost i neizmjernu ljubav. Čak i duša koja sebe smatra nedostojnom naći će svoje mjesto u džennetu. A šta tek reći za one koji se svakodnevno trude ostati na pravom putu? Čvrsto se držeći naše vjere i tražeći Allahovu milost, krenimo ka ovom vječnom domu. U sljedećem dijelu proći ćemo kroz dženetske kapije kako bismo otkrili nagrade koje su izvan naše mašte. Da biste nam pomogli da proširimo ovu poruku nade i razmišljanja, lajkujte video, podijelite ga i pretplatite se na kanal. Napišite svoje misli u komentarima kako biste inspirisali druge i podsjetili nas sve na ljepotu traženja dženeta. Neka Allah sve nas dovede do dženetskih vrata. Amin.